Izjava, jednostavno nas zanima kako je raditi s ovom djecom, koliko dugo radite i kako ocjenjujete dosadašnje rezultate tog vašeg rada. Pa ja sam počela raditi, mislim, prije 2 godine ovdje u centru, vođena prvenstveno idejom da nešto učinim za dobrobit djece koji su, eto, nisu imala tu sreću da se rode sa svim mogućnostima koje ostala zdrava djeca imaju. Željela sam im nešto od sebe učiniti za tu djecu, pa tako, pošto sam inače profesorica glazbe, počela sam s njima pomalo pjevati, pomalo plesati i to, eto, već traje jedno vrijeme. Što reći, to su djeca krasna koja ulijevaju jednu toliku ljubav i toplinu da jednostavno toliko je nezadovoljstvo i prekrasna jedna stvar upravo raditi s njima i svaki njihov napredak koji je jako spor i za koji treba jako puno truda i treba biti uporan i strpljiv, ali ne može se mjeriti ni sa čim. Jedna riječ otpjevana, jedna pjesnica odsvirana, jedan dijelić pjesnice, zato to veselje i zadovoljstvo kada dobijete rezultat u radu sa takvom djecom. Ja čini nam se da vam ide super. Ne mogu izmjeriti seč. Pa ja sam zadovoljna, najvažnije je da ta djeca uživaju u glazbi i da oni kroz sve to pjevanje i slušanje glazbe u stvari imaju dobrobit od glazbe, jer njima je glazba izuzetno ljekovita, tako da kažem, jako puno utječe na njihov razvoj i to je baš onako, radimo za njihovu dobrobit kroz i kroz glazbu. Da, evo ovdje se u Domu konstantno događaju neki noviteti što se tiče rada sa tom djecom koja su i na stalnom boravku i djeca koja povremeno tu dolaze. Znamo da je u prošlosti bilo i financijskih poteškoća, nije sve to baš jednostavno ne izdržati. Kakva je sada situacija, gospodine Karačiću, možete nam pobliže reći kako sve funkcionira? Ja vam mogu reći da trenutno je situacija takva da funkcionira sasvim dobro, dok da će trebati, ne mogu vam sve dobro reći, jer nežalost to nema konstantnog načina financiranja, pa je teško i prognozirati. Ja se nadam da se ljudi i s političke razine i sa lokalne i sa više razine konačno shvatili da ova ustanova zaslužuje na veći tretman. Da, s obzirom da su djeca iz 3 različite općine, tako? Da. Postoje li mogućnost da uskoro bude i 4. općina s razine županije Zapadne Hercegovačke uključena u ovaj projekt? A što se tiče 4. općina, to je Ljubuški, je mogućnost zaključivanja je
velika, s tim da se moraju neke preduvjete ispuniti da bi se to mogu realizirati. Da, i koliko je trenutno djece? Trenutno je 39 djece. Od tih 39 odraslije dobi 13 je u Belorusiji gdje je obavljen radna terapija. A broj osoblja koja se radi sa djecom što se tiče samih terapeuta, što se tiče ostalog osoblja? Trenutno imamo 9 odgojitelja i 4 terapeuta. Dobro, evo, mi vam želimo svakako puno sreće u vašem daljem radu, djelovanju i što manje i financijskih i ostalih briga. Nadam se da će to u budućnosti bolje funkcionirati još nego što je u ovom dosadašnjem vremenu kako postoji do Marija naša vlada. Pa ja bih iskoristio priliku da se zahvalim svim ljudima dobre volje koji nam pomažu i koji će nam pomagati. Isto tako i svojim djelatnicima suradnim su zahvaljujem da odam ga ovo istražno što se vidi u svim segmentima. Stvarno zadovoljna, za jednog roditelja je ovakav centar, vjerujte, nešto neopisivo i bilo, nema se za to riječi, bilo kako je nad. Znači, jednostavno ovakvih centara treba biti i da bi se nama roditeljima olakšalo. I djeca, u biti se i djeca socijaliziraju. Ja znam kako je bilo meni dok moj sin nije bio ovdje u centru, a znaju sad kako je stanje. Znači, sve u svemu, na kraju mogu samo reći, da sam prezadovoljna centrom, osobljem i svim što se pruža. Ne daj Bože da se zatvori i da ne znam gdje ćemo sa svojom djecom općenito, znajući problematiku roditelja drugi ove i u ime njih pomodim jer komuniciramo. Dakle, baš nema nikakvu prijetušku? Nema, stvarno, nema, jednostavno nema ništa. Bravo, sve pohvale, jednostavno čuti, stvarno sve pohvale.
jer žao mi je bilo, ja znam kada se Mario rodio, što se tiče naše županije, znači županija drugi koji su prizirali, nije bilo ni govora da će znači biti neki centar. Da. Kad došao vladu, divila se kako je njima. Ali evo, hvala Bogu, sad imamo. Da, i smo imali i Jozu koji je pokrenio to, to je počelo čak s jednom radionicom široko, gdje je fraj Jozo i na tu inicijativu, kad je vidio čemu ta djeca biti, tio, a evo ne znam, bili su volonteri, su počeli raditi. Htio je animirati svoju sredinu tada, baš i kasnije se dogodilo to što se dogodilo. I to je stvarno nešto. Mi roditelji koji imamo takvu djecu znamo šta je to. Ja drugo ne znam što da kažem. Bijele noći, mjesec,